Godinama istražujući Vatikanske arhive, hrvatski povjesničar Dominikanac Stjepan Krasić došao je za mnoge do senzacionalnog otkrića. A to je da je hrvatski jezik u 16. i 17. stoljeću bio međunarodni jezik. Ovaj znanstveni rad sada je publicirao časopis ST Open sveučilišta u Splitu. U njemu ovaj profesor crkvene povijesti u Rimu otkriva da je hrvatski jezik Papa u 16. stoljeću izabrao kao sveslavenski jezik koji se zato predavao kao obvezni predmet na najuglednijim europskim sveučilištima, uključivši Oxford, Bolonju i Pariz. U 6 objavljenih dokumenata donosi tvrdi neosporne dokaze da je u 16. i 17. stoljeću hrvatski stekao prestižan status svjetskog jezika u europskim intelektualnim krugovima, te na temelju savjetovanja uglednih jezikoslovaca o najpogodnijem jeziku komunikacije sa slavenskim narodima, Katolička crkva odabrala upravo hrvatski jezik. I zato je od Hrvata, mladog Isusovca s otoka Paga, Bartola Kašića, naručena izrada gramatike hrvatskog jezika, koje je na njoj radio 4 godine i 1604. je objavljena u Rimu nakon što je u Veneciji Faust Vrančić izdao prvi rječnik hrvatskog jezika, uvrstivši ga tako među 5 najznačajnijih jezika ondašnje Europe. U Dubrovniku i uživo uključujemo autora Dominikanca, profesora Stjepana Krasića. Koliko ste dugo proučavali Vatikanske arhive i koliko je ovo važno otkriće za hrvatski jezik? Dobro večer, želim svima. Ja sam u Rimu proveo lijepih 40 godina, od čega 4 godine kao student i 35 i malo više kao profesor. Svaki slobodan trenutak kad nisam bio u auli, bio sam negdje u arhivu ili u biblioteci tražeći hrvatske tragove. Imao sam sreću naići ono što niko drugi nije naišao, iako je bio na raspolaganju svima. Ja u to vrijeme nisam se htio baviti poviješću hrvatskog jezika ni jezikoslovljem, nego sam želio naći podatke o visokom školstvu u Hrvatskoj. I sreća me je poslužila da sam naišao baš na te važne dokumente u kojima pape propisuju evropskim sveučilištima koje ste vi malo prije spomenuli da moraju uvesti u svoj nastavni program hrvatski jezik. I onda sam prekinuo istraživanje o visokog školstva, a dao sam se na to jer sam shvatio odmah golemu važnost, povijesnu važnost hrvatskog jezika. Jer nešto tako, pa ste nismo smjeli se uopće nadati da bi moglo biti. Međutim, to je stvarnost koja je danas očita svima. Evo, tada je hrvatski jezik bio svjetski. Zašto i gdje se u međuvremenu taj hrvatski jezik izgubio? Hrvatski jezik je bio svjetski jer ga je crkva stavila na istu ravan sa najpoznatijim jezicima kao što su hebrejski, kaldejski, klasični grčki, s time da je ujedno uz hrvatski stavila i arapski, koji se morao učiti jer je crkva htjela imati dijalog, otvoriti dijalog sa islamskim svijetom. I taj jezik automatski dobio na važnosti koju nikada u povijesti nije imao ni prije ni kasnije. Ovi sveučilišta su učila taj jezik sigurno i da je ostavila ona trag u povijesnim dokumentima i kod tih naroda, evropskih naroda, to je, mislim, izvan svake normalne sumnje. Hrvatski je s time postao, pazite, ne samo evropski, nego panevropski jezik, skupa sa starim grčkim, skupa sa evropskim velikim jezicima koji danas vladaju, koji u to vrijeme nisu bili uzimani kao mjerilo za kulturu i sveučilišta. Što nakon ovog vašeg otkrića, koji bi trebali biti daljnji koraci znanstvenika koji se bave hrvatskim jezikom? Pa evo, ja mislim da bi trebalo biti da se ti podaci, ti dokumenti, odnosno ta saznanja pretvore i u nekakvu informaciju za same Hrvate. Hrvatski narod ima pravo znati svoju povijest, a to sve ovisi o našim jezikoslovcima. Oni bi trebali
pokrenuti inicijativu da se to unese u sve školske udžbenike i uopće u našu nacionalnu svijest. To je jedini i logičan zaključak. U ovoj drugoj verziji ću biti. Evo, čestitamo vam još jednom na ovom vašem otkriću i hvala vam na uključenju RTL Danas iz Dubrovnika.